ostatak 19 ovogodišnje B razine mature iz matematike. Prvi dio je bio dosta jednostavniji. Ovdje se trebalo izračunati koliko je iznosila srednja vrijednost neto plaće jednog djelatnika koji je bio zaposlen u 2013. godini, a prikazane su njegove neto plaće za prvih 6 mjeseci te godine. Mi trebamo izračunati kolika je njegova srednja plaća, prosječna, za prva 3 mjeseca te godine. Dakle, za prva 3 mjeseca moramo samo zbrojiti sve 3 vrijednosti, kako je prikazano ovdje u tablici. Taj zbroj daje 24.318 kuna i taj zbroj treba podijeliti sa brojem mjeseci u kojima se ova plaća primala, dakle sa 3, i dobivamo 8.106 kuna, što je prosječna plaća tog djelatnika u prva 3 mjeseca. U dijelu 19.2 trebalo je izračunati koliki profit, odnosno zaradu, je ostvarila Mirta, koja je u zimu 2015. znači prosincu 2015. kupila 10 bitcoina po cijeni od 455,61 američkih dolara. I onda 2 godine nakon toga prodala te iste bitcoine kad su oni 38,5 puta dobili na vrijednosti. Dakle, ukupan trošak Mirte za kupovinu ovih bitcoina u prosincu 2015. godine je bio 455,61 američki dolar puta 10 ili 4556,1 dolar. No, nakon 2 godine vrijednost tih 10 bitcoina je skočila 38,5 puta. Dakle, njihova vrijednost sada je 38,5 puta 10, jer ih ima 10, i puta ona početna vrijednost od 455,61 američki dolar. Kad to sve izračunamo, dobijemo vrijednost od 175.409,85 američkih dolara i od te vrijednosti treba oduzeti trošak njihove kupovine 2 godine prije, dakle 4556,1 američki dolar. Nakon što to oduzmemo, dobijemo 170.853,75 američkih dolara. I to je rješenje ovog zadatka.